Mihaela Muri nestala je prije 12 godina uoči svog 18. rođendana. Nije imala nikakve velike planove. Bio je to obični petak, ali njezini su prijatelji primijetili da je bila neobično dobre volje. Dan je provela u školi, na nogometnom treningu, zatim na poslu i na kraju se vratila kući kako bi s mlađim bratom Jamesom gledala Disneyjeve crtiće. On je zapravo bio uzbuđeniji zbog njezina rođendana nego ona sama. Planirao je ostati budan s njom do ponoći, no, naravno, brzo je zaspao. Probudio se usred noći kad su svjetla automobila obasjala njegov prozor. S prozora je promatrao kako odlaze niz seosku cestu koja je vodila od njihove kuće, ne znajući da je upravo tada, posljednji put, vidio svoju sestru. Jadno dijete, tek 5 godina. Provelo je ostatak života, pitajući se zašto ga je ostavila i zašto se nikada nije vratila. Tek kada je svanulo to hladno, subotnje jutro, netko je shvatio da nešto nije u redu. Mihaelini su roditelji ušli u njezinu sobu kako bi joj čestitali rođendan, ali krevet je bio prazan. Automobila nije bilo. Mobitel isključen. Počeli su panično zvati njezine prijatelje, no nitko je nije vidio, niti čuo. Prava je panika nastala kada je Mihaelin auto pronađen napušten uz rub šumovitog područja, okrenut u pogrešnom smjeru, usred ničeg. Nije bilo tragova borbe, nije bilo staza kočenja, niti jednog znaka kamo je mogla otići. Sve dok prijatelji nisu otvorili kartu i slijedili cestu, jer Mihaela je imala dečka, Toma. Bio je 1 godinu dana stariji i upravo je otišao na fakultet. Tjednima ju je nagovarao da ga posjeti, ali roditelji su je to branili. Da su je dopustili, upravo tom bi cestom krenula prema njegovu sveučilištu. Dok je Linda Muri podnosila prijavu o nestanku, Paul Muri je već jurio tom cestom. Našao je Toma, koji se zakleo, najprije Paulu, zatim istražiteljima, da Mihaelu nije vidio tjednima. Tvrdio je da je te noći bio u studentskoj sobi i učio. Cimer je potvrdio da ga je ranije vidio, no otišao je na zabavu i on je prespavao. Policija je ipak nastavila ispitivati Toma i u njegovu automobilu pronašli su nekoliko Mihaelinih vlasi. Ništa konkretno, ali dovoljno da ga natjeraju da promijeni priču. Priznao je da je Mihaelu ipak vidio, nedavno. Pokupio ju je prošlog vikenda za kasno noćnu vožnju. To je, po svemu sudeći, zvučalo upravo kao ono što se možda dogodilo noći kada je nestala. No, policija nije pronašla dokaze koji bi to potvrdili. Tom je na kraju oslobođen od sumnje, no obitelj Muri to nikada nije prihvatila. Bili su uvjereni da je imao veze s njezinim nestankom, toliko uvjereni da je Paul Muri nekoliko noći za redom sjedio ispred Tomovog studentskog doma, nadajući se da će vidjeti svoju kćer kako ulazi ili kako izlazi. Tomova je obitelj na kraju poduzela pravne mjere i to je bilo to. Nedugo potom slučaj je pao u zaborav. Dani, tjedni, mjeseci, bez ikakvih novosti. Ljudi iz Mihaelinog života ostali su pod crnim oblakom neizvjesnosti, pitajući se, je li još negdje vani? I bila je. Upravo se spremala vratiti kući nakon više od 10 godina. Ja sam Mihaela Muri i te sam noći pobjegla kako bih započela novi život. Barem sam to rekla o obitelji Muri. Istina je, nisam imala pojma što se dogodilo toj djevojci. Misliš da sam grozna? U redu, neću ti proturječiti.
Nimalo nisam ponosna na ono što sam učinila, ali bila sam očajna, beskućnica, u bijegu. Pušila sam kutiju dnevno, samo da funkcioniram. Dugovala sam mnogo novca pogrešnim ljudima, za stvari o kojima ni sada ne volim razmišljati. Bila sam u škripcu, trebala mi je ideja. I tada sam ugledala njezino lice. Mihaela Muri. Na oglasnoj ploči u jeftinom hotelu kroz koji sam prošla. Pola tuceta djevojaka, ali Mihaela se isticala. Nevjerojatno je sličila meni. Mogla sam staviti svoju staru srednjoškolsku fotografiju i sumnjam da bi itko primijetio razliku. Nije da je itko više obraćao pažnju na tu ploču. Čak i žena na recepciji, primijetivši kako zurim, rekla: neće se one vratiti, ali nemam srca da ih skinem. Kasnije te noći, dok sam gasila još jednu cigaretu, odluka je pala. Jedna od njih će se vratiti. Mihaelina obitelj imala je novac, a meni je novac očajnički trebao. Ako se pitaš kako sam mislila da ću se izvući, nisam planirala ostati dulje od jedne noći. Istražila sam u Mihaeli taman toliko da se uvjerljivo predstavim, uzmem što mogu i nestanem. Planirala sam ih moliti da mi daju jedan dan, prije nego što obavijeste ikog. Samo jednu noć u vlastitom krevetu, prije nego me proguta medijska pažnja. Nakon kilometara i kilometara kukuruzišta, pomislila sam da ću imati dovoljno vremena da pobjegnem od tog vala. Autobusna stanica izgledala je kao da je zalijepljena između male trgovine i benzinske pumpe. Pazila sam da ni s kim ne razgovaram. Nisam željela da me prerano zamijene za najduže nestalu djevojku u tom gradu. Nakon posljednje cigarete gurnula sam kutiju i upaljač natrag u džep kaputa, zajedno sa svojim pravim identitetom. Kad sam skrenula u Lincoln Avenue, više nisam bila ja. Bila sam Mihaela Muri. Obitelj Muri živjela je povučeno. Kuća je stajala sama, usred polja koja su sezala u nedogled. Jedva da sam mogla vidjeti susjede. Počinjala sam shvaćati zašto je Mihaela možda pobjegla. No, kuća je bila ogromna, s bazenom i slatkom sjenicom u stražnjem dijelu dvorišta, okićenom zastavicama i hvatačima snova. Pozvonila sam, osjećajući kako mi se želudac okreće. Što ako mi kosa nije dovoljno svijetla? Što ako je Mihaela imala neki ožiljak koji sam previdjela? Ali, kad je Linda Muri otvorila vrata, gotovo se srušila. Vrisnula je, stavila ruke na usta i počela se gušiti u suzama. O Bože! Ponavljala je. Stala sam nespretno dok me grlila jače nego što mi je bilo ugodno. Pas kraj njezinih nogu lajao je kao lud. A ja sam mislila samo na to koliko bih bila bijesna da me razotkriju jer pas nije prepoznao moj miris. Što je, Linda? Začuo se glas Mihaelina oca iz kuće. Ubrzo se pojavio iza nje. Vidio me kako stojim ondje, držeći se za dovratak, potiho pokušavajući izgledati što jadnije. Zastao je. Jesi li to stvarno ti? Promrmljao je. Oči su mu se širom otvorile, a sivi brk lagano je zadrhtao. Pas je i dalje lajao, podsjećajući me da sam strankinja u ovoj kući. A ja sam kimnula i tiho rekla: Da, tata, ja sam. Prije nego što je Paul uspio išta reći, u dovratku se pojavio još netko, viši. Mali James više nije bio mali. Imao je 17 godina, baš koliko i Mihaela kad je nestala. I dalje je imao ono dječačko lice,
ali bljedo, kao da mjesecima nije vidio sunca. Pogledao me ravno u oči, gotovo uplašeno. Na trenutak me obuzala panika, no odmah sam si rekla, ako sam kod ikoga sigurna, to je kod Jamesa. I onako se jedva sjećao svoje sestre. Ipak, njegove svjetlo plave oči ispod tamne kose probadale su me. Nisam znala što da mu kažem. Osjetila sam kutiju cigareta u džepu. Trebala mi je jedna. Odmah. Dođi ovamo, dušo, prošaptao je Paul. Linda, koja me i dalje grčevito držala, prebacila me njemu, kao da predaje igračku koju ne želi dijeliti. Paul me zagrlio čvrsto, gotovo bolno. Zajedno smo se njihali nekoliko trenutaka. Ne mogu vjerovati da si ovdje, šapnuo je. Linda nas je promatrala, rukom još uvijek preko usta. James, dođi zagrliti svoju sestru, plakala je. Ma to ti je seka. Htjela sam povratiti. James se nije pomaknuo. Paul mu je položio ruku na rame i nježno ga povukao prema nama. Linda nam se tada približila. Tako smo stajali, svi skupa, zbijeni u tišini. Htjela sam pobjeći, ali taj trenutak bio je ključan. Ajmo unutra, smrznuo sam se, rekao je Paul. Uveli su me u hodnik i objesili moj kaput na kuku, pokraj jednog koji je, pretpostavila sam, bio Mihaelin, netaknut sve ove godine. Paul je pažljivo zatvorio vrata, okrenuo i zaključao nekoliko lokota. Pitala sam se jesu li ti lokoti uvijek bili tu ili su postavljeni nakon što im je kći nestala jedne noći i nikad se nije vratila. Slijedila sam ih dublje u kuću i ostala zapanjena koliko je unutra bilo lijepo, toliko da sam to nehotično pokazala na licu. Ali ništa ovdje nije mi smjelo biti novo. Uhvatila sam Jamesov pogled i uplašila se da je to primijetio. Nije skidao oči s mene. Prolazili smo kroz dnevni boravak, kuhinju, hodnik, sve dublje u kuću. Linda me stalno dirala, ruka na leđima, stisak ramena. I dalje je tiho jecala. Tek tada me prvi put stvarno pogodilo. Možda jesam gad koji zaslužuje biti ulovljen. Na kraju smo stigli u još jedan dnevni boravak. Svaki član obitelji Muri smjestio se na svoj kauč. Paul mi je pokazao da sjednem pokraj Linde, koja me odmah primila za ruku, grčevito, kao da se boji da ću opet nestati. James je sjedio pored nas, zurio u svoja stopala. Paul nasuprot, s licem koje je blistalo od sreće. Dušo, samo da znaš, nismo ljuti, rekao je. Samo želimo znati što se dogodilo. Da je moj pravi otac ikada pokazao ovakvu brigu, možda ni ja ne bih bila pobjegla. Pognula sam glavu. Žao mi je, stvarno, morala sam otići. Osjećala sam se zarobljeno. Nisam htjela nikoga povrijediti, nisam znala što da radim. Nije bila izvedba za Oskara, ali nisam ni igrala na duge staze. Trebala sam biti uvjerljiva taman toliko da uzmem par stvari koje sam već snimila putem do ove prostorije. Paul je polako kimnuo. Izgledao je slomljeno. I zbog toga mi je bilo žao. U redu, a kamo si otišla, dušo? Na sjever. To mi je pomogao. Upoznao me s nekim na faksu. Dao mi je sve što mi je trebalo. Ovo je bilo bolje, pomislila sam. Dodala sam detalj koji bi prava Mihaela znala. Iako, ironija je bila bolna. Cijeli je internet bio uvjeren da je Tom ubio Mihaelu, a ja sam ga sad pretvarala u njezina spasitelja. Wow, to je prava avantura, rekao je Paul. Pogledala sam Lindu. Previše me stiskala. Kad su nam se pogledi susreli,
Lice joj se ozarilo. Samo je kimnula. A što te navelo da se vratiš? Nastavio je Paul. Okljevala sam, pa rekla istinu. Našla sam se u velikim problemima. Nisam znala kamo dalje. Mislim da je jedini razlog zašto se nisam ranije vratila to što me bilo sram. A onda su prošle godine. Kakvim problemima? Pitala me Linda zapanjeno. Napokon me pustila iz zagrljaja. Ne, Linda, ubacio se Paul. U redu je, nije ona više mala curica. Nasmijao se. To je njezina stvar. Slušaj, dušice, ne moramo o tome ako ne želiš. Važno je samo da si sad ovdje, da si sigurna. Primio me za obje ruke. To me istinski rasplakalo. U tako kratkom vremenu potpuno sam promijenila mišljenje. Možda je Mihaela bila samo još jedna tineđerica koja je bježala od roditelja koji su je zapravo samo pokušavali zaštititi. Možda je pobjegla da proslavi rođendan s dečkom. Možda je netko na zabavi odlučio da je želi. Možda je netko nešto stavio u piće. Možda je pristala da bude cool, da impresionira dečka i njegove prijatelje. Cijeli sam život željela imati njezin. A sad sam ga imala. Znaš što? Imam ideju. Rekao je Paul dramatično s prstom u zraku. Linda, zašto ne bi otišla po stvari za sendviče od svinjetine, a ja ću ispeći one tater torte. Može? Pogledao me s podignutim obrvama kao da bih trebala znati o čemu je riječ. Pravila sam se da znam. Mora da je to bio neki obiteljski običaj ili Mihaelin omiljeni obrok. Zvuči super, rekla sam. Pokušala sam ne gledati Jamesa, ali baš zato što sam to izbjegavala, potreba da ga pogledam samo je rasla. Jesam. James je i dalje zurio u prazno ispred sebe. Linda je naglo skočila. Mihaela, dušice, hoćeš li poći sa mnom? Mrzila sam koliko često izgovaraju njezino ime. Mrzila sam kako sa mnom razgovaraju kao da imam 5 godina. Prije nego što sam išta rekla, Paul se ubacio. Pusti je, draga, odi do dućana, ja ću sve pripremiti. A ti, rekao je meni, odi se malo odmoriti. Sutra će ovdje biti ludnica. Samo želim da barem jednu večer budemo obitelj. Može? Potpuno sam se složila. Sve je išlo točno onako kako sam planirala. Sjajna vaza ukrašena dijamantima već me zvala. Odmah pored potpisanog dresa nekog nogometaša za kojeg nikad nisam čula. Planirala sam otići s jednim na sebi, a drugim u torbi. Sjećaš se gdje ti je soba, jel da? Upitao je James kad su Linda i Paul otišli. Naravno da nisam imala pojma. Slegnula sam ramenima i našalila se. Mislila sam da je to. Slabo se nasmijao i dao mi znak da ga slijedim u stepenice. Hoćeš se družiti, pogledati neki film ili tako nešto? Može. Samo probaj ostati budan ovaj put. Ili mu to nije bilo smiješno ili nije shvatio. Krenula sam za njim dok je nevoljko vukao korak prema svojoj sobi. Na katu je bilo više vrata i već sam se pitala kako ću kasnije pronaći Mihaelinu sobu. Jamesova soba bila je iznenađujuće uredna. Njegove široke traperice i raščupana kosa odavali su drugačiji dojam. Krevet namješten, zidovi goli. Radni stol u kutu izgledao je kao da ga nitko nikada ne koristi, iako sam sumnjala da je tako. Jedan prozor gledao je ravno na dvorište i zalazak sunca iznad polja. Tada sam čula klik. Brava. Zašto si došla ovamo? Promrmljao je James. Okrenuo se prema meni polako, kao da ga nešto iznutra slama. Srce mi je poskočilo. Što misliš? Zašto si ovdje? Ponovio je, oštro i tiho. Pogled mu je bio lud, isječen i nestabilan. Gle, stvarno mi je žao što sam te napustila.
Osjećam se grozno. Uvijek sam se osjećala grozno. Odmahnuo je glavom. Oči su mu se zasuzile, kao da ne može ni čuti moje riječi. Tada je naglo krenuo prema meni i nakratko sam pomislila da će me udariti, ali samo je prošao pokraj mene i stao kraj prozora. Sjećaš se kad sam pao sa sjenice? Nemam pojma o čemu govori. Naravno da se sjećam, slagala sam, očajnički pokušavajući zvučati iskreno. Nasmijao se, gorak, suh smijeh i okrenuo prema meni, zgrabivši me za ramena. Čudno, jer joj je tata sagradio nakon što je ona nestala, jebena glupačo! Odgurnuo me i okrenuo se prema ormaru, vadeći odjeću i trpajući je u sportsku torbu. Moramo ići, odmah! Cijelo mi je tijelo utrnulo. Bila sam razotkrivena, a još nisam ni znala kako. Shvaćaš li što se ovdje događa? Upitao je glasom koji je podrhtavao. On zna. Cijelo vrijeme zna. Odustala sam od glume. Što me odalo? Zastao je. Pogledao me mrtvo ozbiljno. Zato što znamo gdje je. Zbunjeno sam trepnula. To nije bilo ni u jednoj teoriji koje sam našla na internetu. Gdje? James je frustrirano odmahnuo glavom. Zgrabio me za ruku i odvukao do prozora. Tamo, jebote! Rekao je i pokazao prstom. Pogledala sam. Sjenica. Ispod nje ništa osim trave, prekrivenog bazena, blijede boje i ogrebotina. James nije mogao ni pogledati, bio je paraliziran. Zašto to misliš? Upitala sam. Požurio se natrag po torbu. Tata ju je sagradio tjedan dana nakon što je nestala. Rekao je, naglašavajući svaku riječ. I nikada ju ne koriste danju. Nikad. Nisam bila uvjerena. Bio je dijete kad se to dogodilo. I sve što sam čitala sugeriralo je da je bio izbezumljen. Kad je vidio sumnju u mom pogledu, zarežao je i otvorio ladicu komode. Iz nje izvukao nešto i zabio mi to u trbuh. Instinktivno sam posegnula. Gumena, ljubičasta narukvica. Prljava, ali jasno je pisalo njezino ime. Poigrala sam se s njome, a zatim je, bez razmišljanja, stavila na zapešće. Remi ju je iskopao prije par godina. To je naš pas, usput. Rekao je sarkastično. Bacio mi joj ravno pod noge i sjećam se da joj je nosila te večeri. Glas mu je drhtao. Počeo je govoriti tiho, ali to ga je činilo još luđim. Vidio si kako odlazi autom, rekla sam. Vidio sam auto kako odlazi. Misli su mi kovitlale. Zašto nisi zvao policiju ili pobjegao? Zato što ne mogu. Povikao je preglasno. Ubit će nas, sve nas. Spustio je glas. Mrtvi smo ako siđemo dolje. Moramo pobjeći. Odmah. Disao je teško. Ja se nisam pomaknula. On je zgrabio torbu, prebacio je preko ramena i počeo se povlačiti kroz prozor. Molim te, pođi sa mnom. Rekao je, napola već izvan sobe. Tišina je visjela u zraku. Osluškivala sam. Ništa. Bila sam na rubu odluke. Pomislila sam da je sve to ludo. A onda sam pomislila koliko jako želim cigaretu. To je bio trenutak. Uhvatila sam ga za ruku i pomogao mi je da izađem. Prešli smo krov stražnje verande i spustili se na dvorište. Skoro sam pala, ali me zadržao. Sad ćemo trčati, rekao je. Šerif je u centru. Koristit ćemo kukuruz kao zaklon. Ostani blizu. Kimnula sam. Dio mene napokon je povjerovao. James je skočio prvi. Ja sam ga slijedila. Trčali smo. James je bio daleko brži. Pogledala sam unatrag. Paul stajao je na francuskom prozoru kuhinje. Vidio nas je. Nastavila sam trčati. Oglasio se pucanj. Metak u zrak.
Paul je vikao. Bila sam kod sjenice. James je već bio daleko. Naslonila sam se da dođem do daha. Pluća su mi gorjela. Mrzila sam svaku cigaretu koju sam ikad zapalila. I tad, impuls. Najimpulzivniji u životu. Izvadila sam upaljač i zapalila tu jebenu sjenicu. Zastave, hvatače snova, sve što sam našla. Potrajalo je par pokušaja, ali kad je planulo, bilo je gotovo. Nisam znala je li Mihaela stvarno bila ispod. Možda je James samo poludio, ali ja sam odlazila i nisam se planirala vratiti. Gledala sam plamen kako pleše na tamnom nebu. Paul je potrčao prema sjenici, baš kad se Linda pojavila u prilazu. Čula sam kako vrišti. Ja sam opet krenula trčati. James se na moje iznenađenje okrenuo i potrčao natrag. Što si napravila? Vikao je. Bila sam zbunjena. Gledala sam ga kako trči prema vatri, kako se slama. Ne! Urlao je, kao da zaista gleda kako mu sestra gori. Pao je na koljena. Htjela sam ga utješiti, ali Paul se približavao. Morala sam pobjeći. Zadnjim snagama dotrčala sam do ceste. Bol u boku mi je parao tijelo. Ušla sam u kukuruz i pratila Lincoln Avenue. Svaki auto. Ležala sam na tlu, ukočena. Prošla je vječnost prije nego što sam stigla na stanicu. Htjela sam prvi bus, bilo kamo, ali autobusi više nisu vozili. Opsovala sam. Stariji muškarac punio je kamion i pitao me jesam li dobro. Rekla sam da jesam. Ponudio mi je prijevoz. Rekla sam da idem na jug, iako sam zapravo htjela na sjeverozapad. Ali samo sam htjela nestati. Sjela sam. Vozili smo se neko vrijeme u tišini. Mrak je bio svuda oko nas. Samo svjetla kamiona i polja u crnilu. Jezivo. Pokušao je razgovarati. Jesam li gladna, da li mi je hladno, hoću li radio. Sve sam odbila. Znam da nije moja stvar, djevojko, ali jesi li sigurna da si dobro? Upitao je napokon. Nisam bila. Kimnula sam automatizmom. Misli su mi bile na Lincoln Avenue. Je li Mihaela stvarno bila ondje? Ili je James samo pukao? Hoćeš li mi barem reći kako se zoveš? Upitao je starac. Zastala sam, pogledala dolje. Ruke su mi se nervozno igrale. I tad sam je ugledala. Ljubičasta narukvica, čvrsto stegnuta oko mog zapešća. Ružičasti natpis s Mihaelinim imenom zabljesnuo je pod prolaznim svjetlima. Smiri se. Nisam učinila ono što misliš da jesam. To bi bila pogreška. Ali, kad me ostavio na odmorištu rano sljedećeg jutra, pomoću novina sam shvatila da sam već napravila jednu puno veću. U članku iz novina pisalo je: tijelo nestale djevojke pronađeno nakon požara. Kasno sinoć vlasti su intervenirali zbog požara kuće u ulici Lincoln Avenue, gdje su napravile šokantno otkriće. Pronađeno je tijelo. Ne bilo čije tijelo, već ono koje mnogi u zajednici pamte vrlo dobro. Mihaela Muri nestala je 2008. godine pod tajanstvenim okolnostima. Nakon što se vratila kući s posla, Mihaela je prema tvrdnjama njezinih roditelja provela večer sa svojim mlađim bratom. Međutim, sljedećeg jutra više nije bilo ni traga od nje. Njezin je automobil pronađen napušten uz rijeku Elkhart, svega nekoliko kilometara od kuće, što je mnoge navelo na pomisao da je bila na putu prema dečku koji je tada studirao u South Bendu. No, nitko nije mogao predvidjeti šokantan obrat koji će uslijediti više od desetljeća kasnije. Jučerašnji poziv na 112 doveo je vatrogasce do kuće obitelji Muri, gdje je sjenica u njihovom dvorištu bila zahvaćena plamenom. Obitelj je u užasu promatrala požar, ali prava je strava tek počinjala.
Kada je vatrogasna postaja Goshen uspjela ugasiti vatru, otkrili su nešto zapanjujuće. Mali podzemni bunker, skriven ispod zgarišta. U njegovoj sredini nalazili su se spaljeni ostaci. Vlasti su jutros potvrdile da su ostaci pripadali Mihaeli Muri i što je još strašnije, dokazi upućuju na to da je još bila živa u trenutku kada je požar izbio. Još uvijek nije poznato tko je podmetnuo požar ni zašto, ali roditelji Paul i Linda Muri uhićeni su, dok je njihov sin James trenutno pod istragom i ispitivanjem od strane FBI-a. Ostanite uz nas za više informacija o ovom tragičnom slučaju koji je uzdrmao cijelu zajednicu.